Evo, mi smo danas ovdje prisutni, dakle, u Narodnoj kuhinji Stari grad, s kojom imamo, dakle, jednu jako dobru saradnju koja je intenzivna u kontinuitetu više godina. Ono na čemu posebno insistiramo kod naših mladi jeste ta empatija, osjećaj prema ugroženim kategorijama društva. Dakle, to su prije svega stare osobe, zatim samci i više člane porodice. Gledamo da kod naših mladi razvijamo taj osjećaj brige o tim kategorijama društva aspektom volontiranja. Evo, mi smo trenutno sad rasporedili ovu grupu mladića i djevojaka da radi na ispomoć, znači od guljena bijelog luka, krompira, crvenog luka i mrkve za pripremanje sutrašnjeg toplog obroka. Sutra na meniju je krompir i riža. Ova grupa mladih, znači, ovo mi je prvi put da dolaze u našu narodnu kuhinju Stari grad. Za vrijeme tetke rahmetli, oni su dolazili, isto dolazili na ispomoć da bi primali te tople obroke, na pripremi toplih obroka za ove ljude koji čekaju ispred vrata, znate. Znači, prije korone bilo je to više i volontira i ljudi koji dolaze da rade, volontiraju u Narodnoj kuhinji Stari grad, neki da nosi topli obrok na adresu, neki ovdje da vrši sa našim kuharcima pripremu toplih obroka. Znači, sve u svemu, malo je korona spriječila ove dvije godine, ali eto, hvala Bogu da će stati, pa ćemo nastaviti opet tradiciju da ljudi dolaze da volontiraju. Rad Narodne kuhinje građani imaju priliku pomoći na način što doniraju hranu, novčana sredstva ili volontirskim angažmanom. Tako smo mi danas ovdje ispred Mreže mladih odlučili da svoje vrijeme i vještine investiramo u jednu društveno korisnu aktivnost. Nekako se uvijek nadamo da vlastitim primjerom podstičemo druge mlade ljude na činjenje dobra i vjerujemo da svaki trun dobra ili zla kao takav kod uzvišenog gospodara i biva vrednovan. S tim u vezi posjetit ćemo se ajeta zar nagrada za dobro učinjeno djelo biva išta drugo do dobro. Mi smo tu jutros od 6 sati i imamo priliku svjedočiti i učestvovati u cjelokupnom procesu pripreme i podjele hrane korisnicima Narodne kuhinje. Kao muslimani moramo se osvijestiti prvo sebe, a onda i okruženje da možemo, ako nematerijalno, onda vlastitim angažmanom pomoći ranjive kategorije našeg društva. A naravno, to s druge strane treba nas da postakne da budemo svjesni blagodati koje nam je uzvišeni gospodar podario i da budemo zahvalni na njima. Živimo u takvom vremenu i društvu gdje je mnogim ljudima potreban neki vid pomoći, a na nama je da se na taj poziv odazovemo. Volontiranje u Narodnoj kuhinji je jedan mali korak, ali je također izuzetno bitan za naše društvo. Provođenje vremena ovdje u okviru Mreže mladih je pametna investicija s obzirom da vrijeme ulažemo u činjenje dobra kako bi na kraju nekome stavili osmijeh na lice i time popravili dan. Trenutno smo u Mubarek mjesecu Ramazanu koji je izuzetna prilika da okrenemo novi list u našim životima kako bi promijenili sebe, a samim time i naše društvo. Jer i uzvišeni Allah kaže da neće promijeniti stanje jednog naroda sve dok taj narod ne promijeni svoje stanje. U kontekstu pomaganja komšijama govori naš poslanik alejhiselam koji kaže da nije vjernik onaj koji legne sit, a zna da mu je komšija gladan. Mi smo ovdje jedna građevina gdje je svaki dio bitan za stabilnost isti. Stoga pozivam sve ljude da pomažu svojim sunarodnjacima, da pomažu svojim komšijama bez obzira na njihovu religijsku opredjeljenost kako bi na kraju i popravili stanje u našoj jedinoj nam domovini. Pored toga što volontiranjem činimo dobro djelo na način da pomažemo uposlenicima Narodne kuhinje te dalje ranjivim kategorijama našeg društva, ovo je također i odlična prilika da naučimo nove stvari te da se okoristimo. Tako, na primjer, kroz druženje sa našim kuharcama naučit ćemo nove trikove i vještine u pripremanju hrane. A ono što je važnije od toga jeste da ćemo se okoristiti iz njihovih iskustava koja su itekako bogata.
Tu bismo posebno mogli izdvojiti njihove priče o snalaženjima u kriznim situacijama kojima su često bivali pogođeni, a da korisnici javne kuhinje to nikada nisu osjetili. Cilj nam je motivisati mlade na činjenje dobra, da kroz volontiranje daju doprinos svome narodu, te da ovo postane česta praksa među nama. Zaista je neopisiv osjećaj nakon kvalitetno iskorištenog vremena, dobro odrađenog posla, sve to imajući na umu da smo baš mi doprinijeli nečijoj sreći toga dana. Stoga naše malo kada se udruži nekome znači mnogo.